Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite Stisak, emisiju koju donosimo pregled tjednih događanja u kulturi. Idućih 20 minuta za vas smo pripremili zanimljive priče s nekih od najvažnijih kulturnih događanja u Dalmaciji te obradili neke od najzanimljivijih tema s dalmatinske kulturne scene. Ujedno najavljujemo događaje koji nam tek slijede. Ostanite u Stisak na Mreži TV. Branko Šegović poznati je splitski etnokoreograf, koreograf, pedagog, sportaš i poliglot. Proputovao je gotovo cijeli svijet, odgojio i podučio puno mladih, proučavao kulturu i tradiciju plesa, a splitske plesove i koreografije postavio na sve kontinente. Branko Šegović upravo je proslavio 93. rođendan. Sigurni smo da ne postoji Dalmatinac koji nikada nije gledao ovu koreografiju. Ova koreografija starih splitskih plesova samo je jedna od brojnih umjetničkih djela Branka Šegovića, poznatog splitskog koreografa i etnokoreologa. Prije mene i stoljećima je postao folklor, ljudi su se zabavljali bilo na otocima, bilo u priobalju i tako dalje ili u zaleđu, uvijek na nekakve svećanosti, pirove i slične ili narodne neke svećanosti. Ljudi su sigurno su plesali, igrali što ono što im je bilo pri srcu. Prema tome, ja kad sam se počeo baviti etnokoreologijom, onda sam jasno došao do brojnih saznanja, čak mogu, eto, malo možda će izgledati prepotentno reći da sam neke stvari otkrio i da se možda do mene ne bi znalo da nisam se upuštao u taj posao. Iza njega je preko 80 godina svakodnevno provedenih sa plesom. Preko 70 godina pedagoškog rada, rada u etnologiji i širenju hrvatske kulture. Nošnjor Branko sa 93 godine još uvijek ne razmišlja o vješanju svojih plesačkih cipela o klin. Neki dan mi je ovaj jedan momak, što isto on je jedan od voditelja u jedinstvu, kaže što Branko, nemojte mi pogrešno shvatiti, ali moramo vas iskoristiti, vi ste ipak u godinama, da naučim od vas još ono što ne znam. Zašto ne? Čemu kriti ne od nekoje? Neka tradicija živi dalje kako treba i kako sam ja doživio. I danas se treba intenzivno raditi na održavanju autentičnosti hrvatskog folklora, koji je svjetski poznat, a na to bi trebale obratiti pozornost institucije, kazao je Šegović. Trebali bi se potruditi i da vide stanje i tako da nije samo došlo na jednu probu u društvo, pa evo vidio sam, porazgovorio se sa članovima. To nije to. Treba pomoći u radu, ne mislim novčano, toliko danas je sudje teško što se tiče toga, ali savjetima i ostalim ovim prijedlozima može se puno učiniti. Brojna društva svakodnevno zovu Branka za postavljanje novih koreografija i izučavanje hrvatske folklorne baštine. Ja moram reći, ja sam brojnim pozivan i danas još uvijek pozivan i tako dalje i tako bliže da se izrazi. Evo sad idem opet u Zagreb kod ansambla Lado, radit ću im dubrovačke kontradanse, pa onda idem na otok Lastovo. Tamo ću postavljati očeve da imaju na programu splitske plesove. Zašto ne, je li tako? I da ne nabrajam sve drugo. Vani sam u Skandinaviji na seminarima, predajem, jedan sam, par puta sam bio u Engleskoj i tako dalje, gdje me se poziva. Ako sam u mogućnosti, ako mi odgovara, mislim mojemu znanju, mojemu uopće, onda se odazovem, a ukoliko sam znate ono, znam, pa hoću li, neću li, ne odazivam se. Ne želim svoje renome rušiti, tek tako. A događale su mu se i neobične situacije na brojnim seminarima koje je posjećivao i na kojima je predavao. Jednom je čak slušao svoje vlastito predavanje. Dolazim u jedan grad, Njemačke je bilo, i predstavljam se, čuje sam se tu održava seminar, da se održaju plesovi hrvatski i tako dalje.
i ko je predavač, kaže gospodin Branko Šegović iz Hrvatske. Branko Šegović, da nije Šegović možda? Ne, Branko Šegović, što je poznat, jeli? A kad ima, kad je, pa kaže tu i tu uru predvečer počima, jeli? Ja dođem tamo i gledam i slušam Branka Šegovića. Slušali ste Branka Šegovića? E. I kakav je bio? A šta ćemo reći? Između ostalog, Branko je napravio i koreografiju na svečanosti otvaranja mediteranskih igara u Splitu 1979. godine. Vjerovali, ne mjesec dana prije početka, mene se poziva da dođem da napravim koreografiju. Jer je neki koreograf, ni danas ne znam ko to i da li je to uopće istina bilo, iz onda što je Jugoslavije otkazao, da je rekao jednostavno da on nije sposoban da napravi nešto u stilu Mediterane. I sad došao se me, uvatilo se mene, ja to nisam da se zna prije, ne da se meni bio prihvatio, ali tako dalje. Ja sam se prihvatio i moram reći, mjesec dana sam ipak napravio jednu dobru stvar za koju sam dobio brojna priznanja i kritike i tako dalje. A kako doživjeti 93. godinu? Volim popiti bićerini ovako, bevandu za ručak, ako je ručak dobar. A recimo nisam alkoholičan, nisam noćar i tako dalje i tako bliže. Te neke stvari koje stvarno su mi pomogle da se evo osjećam ovako kako se osjećam. Uz to bavljenje s folklorom, bavljenje ovim kulturnim stvarima, nekada i gimnastikom. Nastupao sam na Svetogorskom sletu u Pragu za vrijeme stare Jugoslavije i tako dalje. Splitska reprezentacija, mislim nas gimnastičara, bili smo tu, imam je tu i album, imam tu i vidi se stvari. Tako da da moram reći da sam eto i u tome očvrsnuo. Drugo, uvijek sam vodio računa o sebi. Razumite, a je li zima, zima mi je, je li lito, skidaj se i tako dalje, ali ne, sad ću ja ići, vanka je ladno, ali idem u tanku majicu jer da mi niko ne bi šta rekao. Ja uvijek rečem zdravlje prije svega, pa onda sve drugo. Iako je već u godinama dan po dan, Šegović nastavlja sa svojim radom i podiže hrvatski folklor na razinu do koje ne bi ni došao da nije bilo Šjor Branka.
maca od taja, ščapadur, mlat od ruke, piket, martelina, špuntariola, tajenta, ščapadur. Neki su to od alata kojima se stoljećima iz bračkih kamenoloma vadio najvrijedniji kamen na svijetu, mramor. S bračkim mramorom koji se bere još iz doba antike možete se upoznati u Muzeju grada Splita kroz multimedijalnu didaktičku interaktivnu izložbu pod nazivom Marmore Laudata Bratija. Mnogo je rečeno o povijesti i tradiciji, kontinuitetu klesarstva, a posebno kamenu. Sve počelo jako davno. Ideje obradi kamena su se razvijale stoljećima i tisućljećima. Prije se da iščupat komad bloka kamena iz stine moralo raditi kanal, zvao se pašarin. I to su radili robovi, odnosno plaćenici u srednjem vijeku koji su jednostavno, život im je vrijedio nula koliko je vrijedio taj blok kamena. Tako da je to bio jedan mukotrpan, naporan, težak rad. Danas postoji mehanizacija, postoji nekakve žice, postoji nešto što se bila taj kamen, postoje pile. Tako da je to teško i dalje, bez daljnjega, ali je kudi kamo brže i jednostavnije. Eto, to kroz kamen, kad vi podignete ovu jednu macu koja je teška 8 kila i tučete u blok kamena cijeli dan da bi se odvojio stijene, to je zaista krva posao. Naime, mi smo željeli upravo kroz ovu suradnju predočiti i prezentirati jedan ovakav vrijedan dio naše kulturne baštine, što je i cilj djelovanja našeg muzeja, tako da smo na jedan drugačiji način, kroz multimediju, kroz jedan didaktički pristup, kroz maketu koju je izradio naš kolega restaurator Dalibor Popović, pokušali predočiti način vađenja kamena u antici. Sa nazivom koji se dan danas još uvijek upotrebljava na Braču, di ti ljudi, di klesari, a tako i zovu. I to nam je bila želja da jednostavno približimo malo. Tradicija obrade kamena prisutna je na području cijelog istočnog Jadrana od prapovijesnih vremena do današnjih dana. Oblikovanje kamena bitno je obilježilo kako bračku, tako i umjetnost i graditeljstvo cijele Dalmacije. Svako povijesno razdoblje nosi posebna obilježja što se obrade kamena tiče, oslonjena na geografski, socijalni i naravno religijski trenutak. Kao tematska izložba, osim što će donijeti sve preglede tih kamenoloma na Braču i vrste kamena, donosi i jedan alat koji se u to doba upotrebljavao da bi se taj kamen mogao obrati. Pored tih stvari smo stavili i jedan pregled povijesni, znači kako izgleda jedan antički kamenolom, kakva je bila organizacija unutar tog kamenoloma, tako da i mala djeca mogu jednostavno uživati u tom jednom prizoru kao što je taj maketa koja je postavljena na izložbi. A i kroz crteže koji su edukativni, osim što donose sve vrste alata, su autohtoni izrazi koji dan danas oni Bračani klesari upotrebljavaju kad im treba taj nekakav alat. Od njega su napravljeni brojni sarkofazi, skulpture i reljefi koji se danas nalaze raspršene po cijelome svijetu, raznim lokalitetima, mjestima i muzejima. Spomenut ćemo samo neke: parlament i Novi dvor u Beču, parlament u Budimpešti, stupovi Bijele kuće u Washingtonu, namjesnička palača u Trstu i čuvena Dioklecijanova palača u Splitu. Upravo zato poslovi restauratora, kamenoklesara i kipara nikada ne bi trebala biti deficitarna zanimanja. Zato što je sve kamen, gdje se go okrenemo od kuća, palača, oltara, grobnica, nas, evo, čuli ste ovu poeziju od kolege Matulića, da nam je to od kad se rodimo hodamo po kamenu, pa dok ne umremo da nas ploča ne pokopa, je kamen. Tako da smo okruženi kamen. A kamen je problem, nije kamen ono da je vječan i on ima svoj vijek, a onda
to i konzervatori, restauratori koji uče te tehnike kako spašavati, liječiti, eto, učestvuju u cijelom ovom projektu i programu za ovu izložbu, a onda i kroz svoje nekakve radove koje obavljaju, koje moraju kao praksu obavljati na kamenim spomenicima. Cilj ove izložbe je multimedijalno i didaktički predočiti način vađenja kamena u Antici, koji je kontinuitet putovanja jedne kamene ideje kroz povijest. Zbog ove edukativne razine same izložbe, koja naravno pruža jedan doživljaj kroz film, način branja kamena tijekom 60. godina na ovom našem području, ali i uz ove sve druge alate koji su evo dostupni našim posjetiteljima, pripremili smo ovu izložbu kako bismo kroz edukativne programe približili ovaj proces i značenje kamena kao materijala u Dalmaciji i osobito u Splitu, kroz razne edukativne programe koje nudimo za naše školarce, tako da evo obavještavam i ovom prigodom sve naše profesore, učitelje, da se interesiraju kada mogu posjetiti radionice stručna vodstva kroz izložbu. Premda je mnogo toga rečeno o eksploataciji kamena i načinu rada antičkih kamenoloma, mnogo toga još uvijek je nepoznanica. Odgovore na njih, vjeruju stručnjaci, kriju antički kamenolomi, nažalost i do danas nedovoljno istraženi. Ostanite uz nas, slijede najave događanja za idući tjedan. U ponedjeljak i utorak 11. i 12. svibnja u 20 sati u Splitskom Hrvatskom narodnom kazalištu ponovno na programu Idomenej Ronalda Schimmelpfenninga. Idomenej Kralj Krete vraća se iz pobjedničkog pohoda na Troju. U strašnoj Luitonu svi brodovi njegove velike flote i on preklinje bogove da ga ostave na životu. Želja mu se usliši, ali za uzvrat je obećao žrtvovati prvo živo biće koje susretne po povratku na Kretu. Još ne sluti da je na kosku stavio život vlastitoga sina koji ga čeka na obali domovine. Redatelj Splitskog Idomeneja Rene Medvešek, a dramaturgiju potpisuje Lada Martinac Kralj. U Splitskom Hrvatskom narodnom kazalištu na sceni 55 u četvrtak 14. svibnja u 20 sati i 55 minuta na rasporedu je drama U bolje sutra Branka Ružića u režiji Mije Jurišića. Pet vrlo raznolikih i duboko tragičnih ljudskih sudbina povezuje izgubljeni rat s nevidljivim birokratiziranim sustavom i njegovim vidljivim, ali do srži korumpiranim predstavnicima koje često zovemo fini ljudi. Nakon okršaja završavaju u mentalnoj instituciji. Stoti rođendan Orsona Wellesa slavi se izložbom u Splitskom fotoklubu. Fotografije koje su po prvi puta prikazane našoj javnosti pokazuju Orsona Wellesa tijekom njegova boravka i snimanja na Hvaru u Splitu 1967. godine. Većina fotografija je s fundusa obitelji Perić, na čijem je brodu Saracen Orson Welles 61 boravi i snimao film Kurs prema smrti, kasnije nazvan The Deep. Zanimljivo je kako je taj drveni brod još uvijek u plovnom stanju i prošle godine bio sudionikom brdujske regate. Izložba će biti otvorena do 26. svibnja, a nakon Splita preselit će se u Hvar. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste emisiju Stisak, u kojoj smo vas proveli kroz neke od najzanimljivijih tema i kulturnih događanja koja su obilježila tjedan za nama. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Do idućeg Stiska, pozdrav i ostanite uz Mrežu TV.